SPP za nešto više od godinu dana postojanja poslalo pravo osvježenje i velika politička snaga koja BiH želi reformirati u interesu svih onih koji žive u njoj. Za sve narode, pa tako i za nas Hrvate, želimo stvoriti istinsku konstitutivnost kroz otvorenu suradnju, razgovore i dogovore, što predstavlja jedini ispravan put za održivu Bosnu i Hercegovinu, okrenutu napretku i zapadnim civilizacijama. Iz dosadašnjeg odnosa političkih stranaka uvidjeli smo da dogovaranje postoji samo onda kad se dijele političke pozicije i crpi snaga društva za odabrane političke elite neosjetljive na javni i narodni interes. Takvu sliku Bosne i Hercegovine mi želimo mijenjati. Zbog loših politika unatrag 15 godina i s uplitanjem pojedinih međunarodnih moćnika da stvore konfliktna stanja, dovedeni smo na rub gospodarskog, financijskog, obrazovnog i kulturnog propadanja. Neodgovorni i nesposobni su stvorili društvo neosjetljivo na socijalne probleme običnog čovjeka, budućnost nacije i društva u kojem živimo. Pa vas ovdje nazočne pitam, zar možemo to još dozvoljavati? Zar možemo dozvoliti uništavanje budućnosti? Zar ćemo se u 21. stoljeću zbog pljačkaške i izdajničke politike i dalje iseljavati i nestajati iz Bosne i Hercegovine, Posušja, Gruda, Širokog, Brijega ili Ljubuškog? Ne tjera nas nitko drugi, nego dosadašnja vladajuća hrvatska politika. Nas Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali i ostali, je iz dana u dan sve manje, pa i na područjima gdje smo jedini ili smo u većini. Iz Hercegovine se u protekle 3 godine iselilo više od 5000 ljudi, u prvom redu mladih, jer nemaju uvjeta da ostvare temeljne uvjete za normalan život. Zna se tko je kriv za to. Kroz naše političko djelovanje Stranka pravde i povjerenja je prepoznata kao avangardna stranka. Ono što zajedno s koalicijskim partnerima smo ponudili, birači su prepoznali kao otvoren i pošten odnos prema svim društvenim vrijednostima. Program koji smo predstavljali je naišao na odobravanje, jer otvara put prema životu i razvoju. Potrebno je što prije izići iz ove tamne močvare, a pokazali smo da za to imamo vizije i ideje, projekte i što je najvažnije ljude koji se mogu nositi sa problema koji nasljeđujemo od zadnjih 20 godina gaženja svih društvenih vrijednosti. Ta prepoznatljivost naših političkih programa daje uvjerenje da ćemo činiti vlast na svim razinama i da će naš predsjednik Živko Budimir postati član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pozdravimo još jednom budućeg člana predsjedništva. Naš program je temeljen na pozitivnim društvenim načelima koje smo naslijedili od svog katoličkog i ljudskog učenja. Tu nema puno filozofije, već samo praktičan ljudski rad na stvaranju pravnog okvira države, njenog gospodarskog razvoja, socijalne osjetljivosti, ravnopravnosti i međusobnog uvažavanja svih naših različitosti i zajedničkog za bolje sutra. Na razini BiH smo rekli da sustavne promjene nužnost, kao i promjena izbornog zakona, mi Hrvati tražimo istinsku konstitutivnost i ravnopravnost, a to isto ne želimo oduzimati i drugima. Zbog toga smatram da je politički rad naše stranke nužan u stvaranju održive države. Mi Hrvati moramo jasno artikulirati svoje potrebe, a to je neupitno cjelovita Bosna i Hercegovina i ravnopravnost Hrvata na cijelom području države. Kao najmalobrojniji, jasno je da kroz ustav i zakone moramo imati zajamčene mehanizme ravnopravnosti i konstitutivnosti. To do sada nije bio slučaj i nismo kontrolirali što nam godinama potpisuju političari koji se deklariraju kao stožerni Hrvati. Ti stožerni Hrvati su do sada obnašali vlast samo iz koristoljublja. Ti su nas ljudi društveno zapustili, uveli u sustav državnog režima, obmane i manipulacije od izbora do izbora lamentiraju parolama o potrebi zajedništva, stvarajući nepravnu državu u kojoj cvjetaju kriminal, korupcija i nepotizam. Hrvatski interesi se nikad nisu rješavali preko Beograda i srpske politike, od koje smo desetljećima bježali da bi danas bili izloženi tradicionalnom srpskom političkom trgovanju. Na politički stol su pred ove izbore stavili parolu Hrvatski odgovor. Pa evo,
ovih im se dana ukazala prilika da odgovore srpskoj policiji. Iz Beograda je Miloradu Dodigu, ali izgleda da to nije taj njihov hrvatski odgovor. Zato ćemo mi kazati ne srpskoj policiji iz Beograda, ne Miloradu Dodigu i ne ovakvoj hrvatskoj policiji koja im se dodvorava. Samo tako ćemo biti jaki, a to je čimbenik sigurnosti i Hrvatske i BiH. Hvala vam još jednom, živjeli!